It's a great tournament. I think we're really excited as a team to be here. This is our second year here. It's a great competitive tournament with many great competitive teams. It's a great opportunity for us to kind of get in the right shape in the right moment for the upcoming season. So I think we're really excited to be here. The town is beautiful, the city is beautiful, and the resort that we're staying on right now is very nice as well. I've been here for vacation too once, and I have friends. I know Leon, who lives here, and it's always nice to be here. It's good weather, of course, and it's a great hotel. Trećeg dana Zadar basketball turnamenta imali smo priliku u prvoj utakmici dana vidjeti kineskog prvaka Liaoninga protiv njemačkog Bayerna. Sa nama je naš Paulo Sarić sa Basketball.hr koji će nam dati svoj kratki osvrt na tu utakmicu. Kinezi su rekli da su u Zadar došli učiti od ponajboljih europskih momčadi. Prvih 15 minuta se činilo da su na dobrom tragu, no na koncu je ipak presudila kvaliteta i duža klupa njemačkog sastava. Očekujem bolje partije od kineske momčadi, pogotovo u kineskoj ligi za nekoliko tjedana. Mi ćemo sada pogledati koga je uhvatio naš dragi Slavko Cvitković, ali isto tako pogledat ćemo priče naših vjernih navijača koji su na Višnjik došli iz svih krajeva Hrvatske. Ovakve veličine igrači, treneri, ekipe ne dolaze u Hrvatsku svaki dan, pogotovo što znamo da nismo se kvalificirali ni Euroligu, tako da se ne igra dobra košarka u Hrvatskoj, pa ovo nije za propustiti. Jeste li tu zbog košarke ili košarkaša? I jedno i drugo. Mi ne biramo, mi jedno i drugo odmah uzimamo. Pa više radi košarkaša, iskreno. Koga ste zamijetili? Jovića. Na jednom mjestu imamo priliku vidjeti stvarno dobre igrače. Pa najviše me privlači ovi klubovi iz drugih Europa, malo mi je pusto bez Zadra, a inače pratim ovo od 2014. godine i jako mi je zanimljivo. 15 NBA skauta, jako puno tog šušura, 15 zemalja, televizijska slika, zaista nema boljeg turnira, pogotovo u ovoj situaciji kad nije bilo, osim reprezentativnih utakmica, velikih stvari. Ovo je velika stvar, dovesti toliko velikih momčadi u Zadar i je prekrasno. Meni je stvarno krivo što ne igra bar Zadar, što nismo mi bolje. Znamo kojih razloga nema. Dobro, to znam, ali kažem, žao mi je što nema naših momčadi, ali eto, došli smo vidjeti šta rade drugi, sad učimo drugi, nekad su učili od nas, sad mi učimo drugi. Druga utakmica dana, ona između turskog Fenerbahča i Olimpija Milano. Olimpija Milano, moramo kazati kako je puno bolje krenula utakmicu, barem ono prvo poluvrijeme, puno agresivnije. Ljudi misle da je ovo obični pripremni turnir, da se igraju prijateljske utakmice, da će rezultati da će momčadi pristupiti ležerno. Sezona se približava, treneri pokušavaju izvući maksimum iz svojih igrača, te definitivno ozbiljno pristupaju svakom susretu. Na kraju smo dobili zanimljivu utakmicu, kako ovaj turnir i zaslužuje. Tako je, puno zanimljivih utakmica vidjeli smo ovih dana na Višnjiku, stoga pratite Basketball.hr, pratite Sport Event i naravno dođite na Višnjik.